Na općinskom vijeću u Brdovcu usvojen prijedlog proračuna općine za 2021. godinu. Pregled komunalnih i infrastrukturnih projekata na području općine Bistra. Kako su građani zadovoljni uslugom taksi prijevoza u Zagrebu? Konjičkom i biciklističkom karavanom predstavljen projekt Ride and Bike. Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Na održanoj 29. sjednici općinskog vijeća Brdovec raspravljalo se o usvajanju proračuna općine Brdovec za 2021. godinu. Proračun općine tako će sljedeće godine iznositi 72 milijuna kuna. Proračun općine Brdovec za 2021. godinu iznosit će 72 milijuna kuna. Radi se o iznosu u koji su uključeni projekti koji bi se u idućoj godini trebali financirati kroz europske fondove. Realni proračun općine za narednu godinu naravno je manji. Naši troškovi su u biti takvi da proračunu možemo one osnovne stvari rješavati. Prije svega to je, kao što sam i govorio, vrtić, djeca i sve ono što je vezano uz djecu, to je nekakvih 13 milijuna kuna ukupno, znači vrtić, škole i sve ostale subvencije. A onda vam relativno malo ostaje za projekt. I evo, tu smo, pripremamo u stvari naš proračun i sve naše službe su dobile zadatak da radimo projekte, građevinske dozvole, sve ono što bi trebalo omogućiti bolji standard i bolje uvjete življenja na našem području uz pomoć europskih fondova. Ohrabruje činjenica kako posljedice pandemije koronavirusa ipak nisu toliko dramatično utjecale na punjenje proračuna kako se to na početku bilo očekivalo. Ja bih rekao da smo zadovoljni s obzirom na okruženje. Ja znam da neki gradovi i općine imaju stvarno dosta velikih problema kad se tiče financiranja. Mi nemamo problema zbog toga što smo na vrijeme krenuli. U 5., 6. mjesecu smo počeli rezati sve ono što se stvarno nužno mora rezati. Nažalost, neke investicije koje smo htjeli raditi, to smo smanjili na minimum i mi ćemo ovu godinu stvarno završiti, ja bih rekao, onako dobro, vratit ćemo kratkoročni kredit koji smo prošle godine uzeli, nećemo uzimati novi, nije nam potreban, nemamo drugih zaduženja osim HBOR-a za javnu rasvjetu koji u stvari otplaćujemo sa uštedom, a veća nam je ušteda od rate. Dobrim raspolaganjem općinskih financija tijekom ove zahtjevne godine, općina Brdovec osigurala je sredstva za ovogodišnju isplatu božićnica za umirovljenike i nezaposlene osobe starije od 65 godina u iznosu od 100 kuna. Kako se približava kraj godine, općina Bistra privodi kraju važne komunalne i infrastrukturne projekte. Epidemiološka situacija na području općine za to vrijeme nije bajna. Općina Bistra u procesu je prve faze izgradnje oborinske odvodnje u Stubičkoj ulici. I do kraja godine bi trebalo biti završena ta prva faza, znači zatvaranje graba, postavljanje cijevi, postavljanje priključaka oborinske odvodnje na tu novu cijev. Vrijednost radova ove godine bi bila cirka 1.200.000 kuna. Do 1. prosinca odabraće se izvođač radova za izgradnju reciklažnog dvorišta vrijednog 4,5 milijuna kuna, koje se s nestrpljenjem čeka jer zeleni otoci sve više postaju problem. Postavili smo i kamere, pokušavamo to kazniti, ali to je nešto nevjerojatnoga. Utorkom se očisti, znači komunalno Zaprešić očisti zelene otoke, u srijedu su već zatrpani do kraja. Ne znamo ko su. Pokušavamo to uloviti, evo dali smo na provjeru neke registracije da dobijemo povratnu informaciju i od policije. Ja se nadam da kad se to reciklažno dvorište otvori sljedeće godine, da budemo jednostavno zatvorili i te zelene otoke, jer ovo više stvarno nema smisla jer ljudi nemaju nikakvih granica. Načelnik stožera civilne zaštite nije zadovoljan situacijom na području općine što se tiče broja zaraženih COVID-19. Mislim da su nam najveći problem privatna druženja. Fešte, rođendani, ne znam kaj bi više rekao. Upozoravamo ljude stalno, molimo, prosimo, ali to se valjda nekom drugom događa, makar evo, imali smo prilike i umrli su nam tu neki ljudi i susjedi su na respiratoru, pa evo, molim još jedan put Bistrane, rekao su, zdržite se od privatnih zabava. Općina Bistra je u cijelom mjesecu listopadu zabilježila 70 zaraženih, dok je ta brojka do polovice studenog iznosila 77.
Prvi taksi u Zagrebu pojavio se na trgu Bana Josipa Jelačića 11. lipnja 1901. godine. Taksi prijevoz kakvog danas znamo uređen je nešto drugačijim propisima, a poslovanje se osobito promijenilo u vremenu koronavirusa. Mjere zaštite utječu i na taksiste i na korisnike usluge. Danas u Hrvatskoj prometuje oko 2000 taksija, a više od polovine u Zagrebu. Već 28 godina za najstariji taksi prijevoznik vozi Tomislav. Taksisti su 1980-ih i 90-ih godina, tvrdi, bili u povoljnijem položaju. To su uglavnom ljudi koji su držali do digniteta svog posla i kulturno su se odnosili prema svojem poslu, prema klijentima i prema samoj struci kao takvoj. A danas je ta struka zanemarena i ponižena. Ispovijesti zagrebačkih taksista variraju od smiješnih situacija do onih koje ostavljaju gorak okus u ustima. Taksist ne može biti svatko što se same vožnje tiče, a isto tako morate biti psiholog. Iako je posao vozača taksija naporan, istovremeno je i zanimljiv. Ovi dugogodišnji taksisti vole svoje zanimanje. Volite li svoj posao? Dapače, da. Da. Nažalost sve manje. Nažalost sve manje zato što je obezvrijeđen. Ali sam posao kao posao je najljepši posao na svijetu možda. Korisnici i pružatelji usluge taksi prijevoza pod specifičnim su mjerama uslijed koronavirusa. Ističe se ona o držanju udaljenosti tako da se klijent smjesti dijagonalno od vozača, odnosno na stražnje sjedalo iza suvozača. Turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi povodom završne pete faze projekta Ride and Bike organizirala je konjičku i biciklističku karavanu. Na taj način dodatno se promoviraju konjičke i biciklističke staze te odmorišta napravljena na području turističke zajednice kao i novi vid razvoja održivog aktivnog turizma. Konjička i biciklistička karavana prošla je područjem turističke zajednice Savsko-Sutlanske doline i Brigi s ciljem promocije svega učinjenog u sklopu prve i druge faze projekta Ride and Bike. Ovim projektom obogatila se turistička ponuda kako Zagrebačke, tako i Krapinsko-Zagorske županije. Vezano za projekt Ride and Bike, eto, moramo, a da ne zaboravimo spomenuti, to je jedna velika situacija u ovim trenutnim lošim okolnostima. Dok nemamo manifestacije i događanja, mi moramo reći da smo ovu godinu obilježili sa dosta aktivnosti po pitanju ride and bike-a. Dakle, po pitanju aktivnosti napretka i radova, samih radova što se tiče konjičkih i biciklističkih staza, ruta koje su sve obilježene i prepoznatljive su na Google Mapsu. Ovaj projekt turističke zajednice Savsko-Sutlanske doline i Brigi svakako će dati jedan novi zamašnjak na ovom području kako bi sa svojim atrakcijama ipak plijenili pažnju naših potencijalnih turista i sa područja grada Zagreba i ostalih dijelova Republike Hrvatske. U sklopu projekta na području općina turističke zajednice uređena je i turistička infrastruktura. Kao što vidite, realizirali smo drugu fazu projekta Ride and Bike u sklopu kojega smo izgradili jedno odmorište za bicikliste. Dakle, to je ujedno i Vidikovac, jedno lijepo mjesto za odmor zapravo i za pogled prema rijeci Sutli. Od ciljeva nam je bio prijaviti se na Ride and Bike koji smo uspješno odradili i evo ovo je pri samom završetku i napravili smo svakoj općini jedno odmorište za bicikliste. U sklopu projekta razvijaju se turistički proizvodi za aktivan turizam. Ponajviše govorimo o biciklističkom i konjičkom turizmu. Razvija se naša cjelokupna destinacija, dakle ne samo destinacija turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi, već i svih partnera u projektu. Ovim projektom pogranične suradnje Slovenije i Hrvatske, turistički potencijali i ponuda obuhvaćeni su u jednu novu smislenu cjelinu. Oni koji su oduvijek htjeli svladati umijeće crtanja stripa moći će to potpuno besplatno naučiti u Zaprešićkom pučkom otvorenom učilištu. Naime, od sljedećeg ponedjeljka 23. studenog započinje radionica stripa, odnosno stripaonica, pod vodstvom iskusnog stripaša i ilustratora Tihomira Tikulina Tice. Odazvati se mogu svi zainteresirani, a sve što trebaju ponijeti je olovka i gumica, dok ih papir čeka u pučkom otvorenom učilištu svakog ponedjeljka od 16 do 19 sati. Namijenjena je svim ljudima koje to zanima, ali najčešće su kandidati za radionicu osnovnoškolci i srednjoškolci. A tu i tamo se pojavi neki stari fan koji je uvijek želio crtati.
I tako, namijenjena je ljudima koji danas očigledno i nisu puno previše upoznati sa stripom, da nauče neke prve korake, to je znači za početnike, da nauče jezik stripa, govor tijela koristiti u stripu, facijalne ekspresije, znači storytelling je najvažniji, znači pričanje priče, uz crtež kakav imaju, jel'e. Mi nećemo sad tu previše raditi na unapređivanju nečijeg crtanja, ali ću svakako pomoći ako nekome treba. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Gledajte nas i sutra u 17:30. Lijep pozdrav!